Najmlađim pacijentima ponekad je vrlo teško izmjeriti tlak ili ostale funkcije. Sada će to biti vrlo jednostavno, jer će zahvaljujući uređaju na monitoru biti prikazani svi pokazatelji i podaci o trenutnom stanju pacijenta. To nam je potvrdila i glavna sestra Bošnjak, koja vrlo dobro zna o kakvoj se pomoći radi. Mi nikad do sada nismo imali aparat koji možemo djetetu mjeriti tlak, tako da će on imati mogućnosti, promijenimo manžetnu, tako da možemo u rasponu od novorođenčeta do 18 godina s njime pratiti tlak, poremećaj tlaka, u spavanju, u mirovanju, pod opterećenjem i kontrolu holtera, tako da nam je to velika stvar. Uređaj je vrijedan 30.000 kuna, a u mnogome će olakšati praćenje zdravstvenog stanja te na vrijeme alarmirati svaku promjenu koja se dogodi. Kroz odjel su prolazila i djeca oboljela od malignih bolesti, a udruzi se na ovakav način žele zahvaliti za sav trud, ali i pomoći u podizanju razine kvalitete skrbi o najmlađim pacijentima. Upravo je malo nogometni turnir Kaplja sreće pokazao kako se na jednom mjestu pod okriljem humanosti mogu okupiti i političari, i sportaši, ali i građani. Želimo se zahvaliti svima koji su omogućili kupnju ovoga uređaja koji košta 30.000 kuna. Želimo se zahvaliti i vladi koja podržala naš rad, podržava naš rad. Zahvaliti se građanima koji nam tokom cijele godine pomažu u našim akcijama. Evo, mi obećajemo da ćemo i dalje brinuti za našu djecu koja se oboljela od malignog oboljenja i kad god je potrebno sudjelovati u ovakvim akcijama. Udruga SLAP osnovana je prije 4 godine upravo u namjeri da ohrabri roditelje, pomogne im prebroditi najteže trenutke u životu, ali istovremeno senzibilizirati javnost o problemima s kojima se susreću oboljela djeca i njihove obitelji. U Hrvatskoj svake godine od malignih bolesti oboli oko 180 djece ili svaki drugi dan jedno dijete. U Slavonskom Brodu je 40 oboljele djece, dok ih je u Brodsko-posavskoj županiji preko 70. Na donaciji je zahvalila i profesorica Neda Aberle, koja je sama bila inicijator osnivanja udruge. U SLAP-u ima mnogo kapljica malih i tek kad se kapljice udruže, one daju jedan SLAP, a SLAP ima energiju i snagu. Tako i mi, svako od nas, mali doprinos daje, evo vidite, jednu snagu, a snaga se evo sad vidimo u ovom turniru, u aparatu, a da ne kažem da su djeca zaista velika briga te udruge i da čim neko nažalost dobije tu dijagnozu, udruga se uključuje u to, udruga je opskrbila i stan da djeca imaju u Zagrebu. Udruga SLAP, kako smo mogli čuti, nastavlja sa svojim aktivnostima i ove godine, posebno humanitarnim radom, jer kako kažu, kada netko pomogne tvom djetetu, nastoji se dobro dobrim vratiti. I danas smo se imali priliku uvjeriti u to.